Na kraju ćemo, evo, moja supruga Asija i ja pročitati modru rijeku kako sam ja čitao Marko Dizdar. Imao sam stvarno radost i njega poznao. Evo. A možemo onda popričati kako ste od razgovora. Pjesma se čita, prvo će ja se pročitati od izvora ka ušću, onda će ja od ušća ka izvoru, onda će izvor krenuti ka ušću pa će se sresti. To je čudesna pjesma, to je kao da uzmete svjetlost, kako god je okrenete, ona je točna. Podsjetite, svuda, gdje god uđeš u nju, je lijepa i bistra. Takva je ova pjesma, izvorite. Nikto ne zna gdje je ona. Malo znamo, ali znamo. Iza gore, iza dola, iza sedam, iza osam. Još huđe, još luđe. Preko mornih, preko gorkih, preko gloga, preko drače, preko žege, preko stege, preko slutnje, preko sumnje. Iza devet, iza deset. Još dublje, još jače. Iza šut, iza tmače, gdje pjetlovi ne pjevaju, gdje se ne zna za glas roga. Još huđe, još luđe, iza uma, iza Boga. Ima jedna modra rijeka, široka je, duboka je. 100 godina široka je, 1000 ljeta duboka jest. O duljini i nesanjaj, tma i tmuša neprebolna. Ima jedna modra rijeka. Ima jedna modra rijeka. Valja nama preko rijeke. Valja nama preko rijeke. Ima jedna modra rijeka. Ima jedna modra rijeka. Tma i muša neprebolna. Od duljini i nesanja. 1000 ljeta duboka je. 100 godina široka je. Široka je, duboka je. Ima jedna modra rijeka iza uma, iza Boga. Još huđe, još luđe, gdje se ne zna za glas roga, gdje pjetlovi ne pjevaju, iza šutnje, iza tmače, još dublje, još jače, iza devet, iza deset, preko slutnje, preko sumnje, preko žege, preko stege, preko gloga, preko drače, preko mornih, preko gorkih, i još huđe, još luđe, iza sedam, iza osam. Možemo i razgovarati usput ili ako još da ostanemo, da pitate nešto što me zanima, dobro rad. Drago mi je da me Petar doveo Mladen, a evo, da smo ovdje zajedno. Stavno. Nisam htio previše sebe govoriti, da sam počeo od jedne drage pjesme. Jer ništa ne počinje od nas. Oni koji misle da od njih sve počinje, ti su od nas. Dobro. Sve mislili od nas. Hvala lijepa. Hvala vam. Ti se osjećamo bolje. Hvala vam. Hvala smije. Hvala. Riječ sveta i ima puno pjesnika. I jedan je među nama ovdje sada i sad će on jednu svoju pjesmu pa je ima reći za vam. Evo, čujmo jednu lijepu pjesniku. Ne bi se za mene obrezao pjesnik. Ja imam puno knjiga, ali ništa ne napisano. Ispisam. Ali eto, iz moje rijeke stare, evo jedne pjesme male. Zove se Sjeta. Šta sija, čovjek se pita. Da dobro rode,
moja polje, bez puno truda, bez velika znanja. Svi dobroti ljubav, savjete moj, tu ne treba trudni znoj. Voli ljude. Ne dijeli je na više ili na više klase, jer svi su ljudi iste rase. Dobrota i data ljubav uvijek se vrati, a Bog će dati, da će zbog svojih dobrih djela uvijek obilne plodove. Dobro večer, dragi gosti. Zahvaljujem što ste se ipak tako brojno okupili na jednoj izuzetnoj večeri koju ćete sigurno pamtiti cijeli svoj život. Imam doprava me je čast vam predstaviti i najaviti jednog izuzetnog umjetnika, pjesnika Enisa Kiševića, prema kojem imam duboko, duboko poštovanje. Mnogi od vas ga sigurno poznaju. Mi smo imali čase upoznati priču 50 godina. Za čas vam je prošlo. Jutros. Za srem je to prošlo. Ali šta je ostalo? Samo da vam jedan dašak toga prinesem kako sam ga ja prvi put doživio. Maja je bila 12 godina, bio je dan, majčin dan, još su bile jugoslavenske škole. Stuttgart. U Stuttgart. Enes je bio gost i svoje pjesme nam je gore. Ali još je interesantnije bilo. U jednoj grupi koju sam ja bila prisutna, smo pratili Enesa u tramvaju. I on je nama u tramvaju recitirao svoje pjesme. Ja to ne mogu nikad zaboraviti, to je tako jedinstveno bilo. On je toliko božanski divan bio i sa svojom riječi, i sa svojim pristupom. I on od toga je samo još dobio. I zato vas upozoravam na pozornost. Supajte svaku njegovu riječ, jer je predivna. Za života naseljavaj oči prijateljima. Veseli srce svoje. Ne razmišljaj o njima, nego im dođi dok još možeš na nogama svojim stajati. Jer, nažalost, bit će isuviše vremena kad ćemo se sve više iz očiju u misli preseljavati. Kad ćemo se još jedino mislima moći posjećivati. Hvala vam što ste došli. Malo bi ovo sliči na kulturu s nogu. Kod nas je kultura s nogu. Ali ja znam da ste vi došli i odvojili svoje vrijeme. I bilo bi lijepo da sjedite, ali svi ćemo stajati. Dobro je dok stojimo na svojim nogama. To je... Ja imam jednu pjesmu, kaže, volim ustati prije ptica. Volim kad bi se u jutarnjem mraku oči krijesi, ali ne od sna, nego od misli da će i ovaj izlazak sunca na nogama dočekati. Toliko sam sretan da sam ponovno s mladinkom. Ona je, vidjeli ste tu taj put umjetnosti, što je ona od đubrišta, od smetlišta napravila ljepotu. Mi gušimo zemlju, darimo je. Zemlja je umorna. Ova lijepa žena zemlji pruža ruku. To je. I zato ću ja ovo večer posvetiti
početiti dvijema majkama, normalno ono svima, dvijema majkama. To je majka Anđe od mladenki koja je rodila ovako, rodila meni prijatelja. koja kaže, ono što tražiš, prvo daj. I mojoj majci, Hadžeri koja je toliko je bila dobra da se meni rekao, znaš mati, da ti nisi mene rodila, ja bih tebe rodio. Na akademiji, dok sam bio kao student, kazališna filmska akademija u Zagrebu, ona staru dopisnicu napiše i kaže meni, sine, vrijede će nestati kad svaki čovjek, kad ljudi budu osjećali tuđu nevolju kao svoju. Meni se ta misao usikla u mene, pa sam uzao za moto jednoj knjizi. Poslije ona prevedena na mnoge jezike i našla se u jednoj knjizi velikih imena. Uz Isusa, uz Picassa, uz Dostojevskoga, Pascala, Tina, ne znam koga. I ta misao. I ja sam sretan. Trčim majci, donosim, kaže, mama, vidi, ovo je tvoja misao ovdje među velikim ljudima. Ona kaže meni, sine, hvala te, nisi trebao. Ja kaže, zašto? Nije to Božje slovo. Nije to Božje slovo. Sve što pišemo, može se i drugačije napisati. Važno je da čovjek o tome ostane čovjek. Jedan je život potreban da bismo pisali, drugi da bismo to ispravljali. Ja uvijek kažem, u svemiru je sve na svome mjestu, a sve se kreće. Pod kožom našom je sve na svome mjestu, sve se kreće i savršeno. Riječi nisu, nažalost, riječ može i podići i ubiti. I ovo već je posjećan dvijema djevojčicama. Jedna je Ana Kaštelan, ona je s Juro Kaštelanom u rotu, došla je meni tražiti autograf. Ja kažem, Ana, ja bi tako volio da ti meni daš svoj autograf. Krasna je, toliko bistro dijete, tako pametno djecu imam. I mala Lucija koja je prvi korak napravila Njačika, koja je napravila na Bioku. Prohodala na Bioku, nije htjela da ribi. I onda je bilo u jednom kampu i sad, nogometno, i sad bio je neki mali Luka, pa kaže, govorim, ti ćeš biti naš Luka Modrić, bit ćeš Luka Modrić, malo kaže, Luce, neće on biti Luka Modrić, on će biti Luko Paljetak. Evo ja volim Helderlina, pa ću ovako početi s njim, koji kaže Friedrich Helderlin, njega je Goethe jako volio. I kad se govori o Antici, on je nezaobilazan, on je, nećemo nikoga porediti, ali veliki, veliki pjesnik. Nažalost, bio je 40 godina lud, ali imao je najljepše ludilo na svijetu. Smatrao je da je svaki čovjek Bog i svakom se čovjek uklanja. Svakom se čovjek uklanja. A pisao je božansku poeziju. Kaže on ovako, i blizak je i teško dokučiv Bog. Ali gdje je pogibao, raste i ono spasonosno. Čitajte Helderlina. Evo jedan, što kaže jedan Norvežanin, Ernst Orvil, 1898-1985. Ja sam došao u kontaktu sa norveškim pjesnicima, ali ovo je lijepa, radi kad
ova pjesma postojanje. Kaže, Anne dođe iz škole i veli da u školi rekoš li kako Bog ne postoji. Rekoh ti, nećeš u to vjerovati. Zaista, postoji li Bog? Ne za one što ne vjeruju, rekoh. Inače postoji. Postoji Bog. Nije li to čudno, veli Anne? Da, rekao, čudno je to. Je li moguće, veli Anne, da ne postoji i da postoji? Da, rekao, za Boga je to moguće. Jedan moj prijatelj, Octavio Juan French, prevodio je mene na španjolski, naš Argentinac, majka mu je bila Istrijanka, krasan, bio jako dobar sa Tonkom Marojevićem. Napisao je jednu pjesmu predivnu, kaže, zove se Quenta Sclavas, čisti račune. Dan više je, dan manje. To jest, sve što je za dan uvećano, za dan je umanjeno. Prema tome, nema zbrajanja koje ne oduzima, niti oduzimanja koje ne zbraja. Ostaje čist kao avantura dan. To ima Andrić nešto lijepo, kaže, kakav je čovjek kad se digne iz sna, ne zna što će tog dana mu se dogoditi, a kad ode u san, ne zna što će sanjati. Evo jednog moga prijatelja, njega sam obožavao, on je inače preveo Bibliju na hrvatski. Jure Kaštelanić s njim bio jako dobro. On se zove Fra Bonaventura Duda. Čudesan je bio. To je možda jedino veliko, kao mladin. Vidite ovu pjesmu lijepu njega, zove se Biti mi daj. Kaže ovako, Duda. Od uvijek sam volio mjesečinu. U njoj se sve stvari čine u isto vrijeme. Da jesu i kao da nisu. I sebi sam tako izgleda. Da jesam i kao da nisu. I kad mislim da jesam, skoro da želim da nisu. Jer ja ojako i jesam, više sam onaj koji nisam. I moglo bi biti da k Bogu dođem kao da jesam, a on će mi reći da nisam. A tada, bolje bi bilo da me nije bilo. A kad mislim da nisam, bude mi žao jer volim da jesam. Kako je lijepo biti. To možda i ne znam pravo, već samo sluti. Kako je lijepo biti. Jer je ovo malo što jesam dok nisam. Kako je dobro biti. Od ti koji jesi i nikada nisi, odaj mi dobri, biti mi daj da jesam i samo jesam. Vječno i zauvijek jesam u tebi. Od ti koji jesi, biti mi daj. Jedan moj dragi prijatelj, inače dramski pisac, sjajan pjesnik, već vam njegove dvije pjesme, to je Ivica Jasika, Kasni cvijet. Budi velik, cvjetaj kao što smrt cvjeta u dvoreći. Sabiranje pred odlazak. Lijepa je navika vremena da uvijek pri ruci ima zaborav.
Stoga nemoj biti iznenađen blizinom. Svršetak ti je uvijek na raspolaganju, oku na dohvat. Premjeri svoju vječnost, ostvaruj redoslijed, zbrajaj se i oduzimlji. U svakom trenutku imaj popis da te ne dohvati panika kad se budeš suočavao s prijeđenim. Što si pomirisao, koga prevario, kome ruku uskratio, nedodirnuto će bubriti nemoć. Moraš imati povjerenja u smrt, zagrli utjehu i odredi koji ćeš spomenik i koliki svežanj kajanja ostaviti potomcima. Danas imamo jednog gosta, lijepog gosta, inače je radio ovdje, na ovom putu umjetnika, to je Ivan Nedić. I bilo bi lijepo da Ivan, on je radio sa Nigom. Možete li nešto reći o Ivanu? Ivan je čudo, Ivan sve osjeća intuitivno, ja mislim da će mu zrelost donijeti, da će ispuniti u njegovu intuiciju neće stvarno jakim zemljanim počeće stvarno postati. On će reći jednu pjesmu od Dobriše Cesarića, malo poznatu, ali sjajnu. Izvoli, Ivane. Zove se Bubica pjesma. Dok sam čitao Homera, ubica jedna na knjigu mi sleti. I tako se bezazlena i mala na njom našla među bogovima. Ostvarenice malo, što ćeš tu pomisliti? Dok se ona šetaše heksametri. Pa ti nisi bog, ni titan, ni heroj. Samo si nježni osmijeh majke prirode. Što pojavi se i već nestane. Ali tad se sjeti. To ona je trun života pravog, ona je življa nego cijeli Olimp. I na jednom bubica posta velika, a pozi mali. Hodajući tako među pozima polako je ušla u moju pjesmu. Stvorenice malo, neka te čuva ona, kao što jantar čuva druge bubice, što se u njem nađeše, dok bješe smola još. Bravo. Sloboda na smrti. Kada na rukama ponesu moj lijes, ne misli o gubitku, već sam sebi reci. Oni koji su ovisni o smrti, sad nose onoga koji se smrti svoje oslobodi. Starica. Jako sam stara. Jako. Toliko stara da sam zaboravila kako se živi. Recite mi, što je to život? Jako bi ga voljela vidjeti. Ovo je moje majci lampa u prozoru. Čim vrijeme udari neko oluje, kiše i snijezi zaspu, moja majka postavlja sve cvijeće s prozora, po okvir okna okači lampu. Kome to svijetliš? Bunovan pitam, a majčin glas obavi
crni šum drveće. Po ovom mraku beskućnik sine bolje vidi lampu od svijeće. Ovo sam obećao nadegi pročitati tu jutarnju molitvu. To je možda bila prelomna pjesma, jer ja sam usput pisao poeziju. Ja, možda sam zadnjih 20 godina baš sam ušao u poeziju. Neću objašnjavati, svjetlost ne objašnjava, svjetlost objašnjava. Je li tako? Vjetra krug u vode krug udara. Vode krug, krug bilja pokreće. Krug života, krug smrti otvara. Krug od svjetla u krug tame teče. Bez snivača, bez očiju slanih, izvan kruga. Samo san se stane. Blagoslivljam te što si me i ovo jutro probudio. Znam da to mnogima koji sinoć usnuše sa mnom, jutro sveć nije dan. Samo da gledam tvoju svjetlost u izvor očiju mojih, meni je najveći dar koji se pružiti može. Ono što vidim, prevelika je radost za mene, prevelika da samo u meni ostane. Kao da je munja sinula kroz sunce, razmaknuši svjetilo sjaja, ukazala mi se tvoja providnost, tvoj put do tebe u meni. Sad znam, kao što voda zna, da sam samo tvoja suza izvirila iz sna, koja se ponovno vraća očima svojim. Sve što si mi darovao, primio sam od srca. Primio sam ovo tijelo kao što se prima cvijet. Jer na koga bi pala, koga obasjala tvoja svjetlost da nisi stvorio svijet? Blagoslivljam te za ruke koje su me na svijet očekale. Za ruke koje su te molile, za ruke koje su me povile, za ruke koje su me mivale, za ruke koje su me svijale, za ruke koje su me hranile, za ruke koje su me branile, za ruke koje su me šibale, za ruke koje su me vidale, za ruke koje su me dvorile, za ruke koje su me vodile, za ruke koje su me pratile, za ruke koje su me zlatile, za ruke koje su me grlile, za ruke koje su me žudile, za ruke koje su te molile, za ruke koje su me stvorile, za ruke koje su me podigle i koje će me u zemlju spustiti kad za to dođe čas. Hvalosljivljam ti što me nisi odijelio od mrava, od konja, od ptice, od ribe, od tigra koji se otrguje iz kaveza, al pruge od rešetki nosi, od jelena, od deve, od zmije, od orla, od crva, od braće po liku. Što si nam svima utisnuo žig krvi po kojoj se prepoznajemo i nikad se moja ruka ne diže na njih, jer u njima moja krv i tvoj dah treperi. Evo me sa slapom oko vrata izlazim iz rijeke, ko rođena od majke u šiblju žena se smije. Mokru otresa kosu, grudima na mene rže, ko staklo pucketa trska od grlica njenih u glasu. Okreće se, zastaje, smiješi, a prema šumi bježi. I već se u ljuljašci njenoj, skraj, na kraj, neba ljulja. Hvalosmiljam ti što si mi sina moja dva darova. Snagu si moju i zdravlje, ponos i uzdanje kroz njih mi vratio. Život si moj do vrha radošću ispunio. Dužno sam roditelja među oči stavio i nosit ću je dok i ti mene nosiš.
Pod krilima ću svoje gnjezdo sabiti, da sina moja dva do dobrote tvoje dovinem. Da mi obraz pred tobom osvjetlaju i onda kada me ne bude ovdje, sina moja dva blizanca sunca, aureola dva oko moga srca. Blagoslivljam te zbog nepresušne žeđi neba i vode, zbog obilja bilja što zemljom izmilja, što dna mora i vrh gora zeleni, zbog izvora ledna što glasa se u stijeni, zbog snijega u planini i žita u dolini, zbog maslinika u suncu utopljeni, zbog harfe boja čije strune zategnute od mojega vida do tvojega spokoja, glazbom nijemom odzvanjaju. Čudom se ne mogu načuditi savršenosti tvojoj, sebe skrajnosti genija tvoga. U svemu se um tvoj odražava jedinstven i mnogolik, sve prisutnošću tvojom odiše. Sve što im pomisliš, u tvar se pretvara. Pomislio si na vatru i vatra se s dahom tvojim u drveću zapretala, u zemlji, u kamenu, u gromu, u jezgrila. Iz usta mojih samo jeka izlazi. Naviko si me na noć, naviko na dane, naviko na zemlju, na nebesa svitlo. S vatrom sam u rodu, sa zrakom sam u rodu, ko da sam iz vode i svjetlosti niko, a sve i bez mene bit će koji prije. Ni sjena se na me naviknula nije. Sve što je sebe u tebi našlo, zanijemilo je pred tobom. Drveće nema riječi, u plodovima te opjeva, voda nema riječi, u bilju ti se zeleni, zemlja nema riječi, u cvijetu ti se smiješi i usta moja, te rane otvorene, već polako svjetlost tvoja zarasta. Meni je smiješno, ovo moje ja. Ovako kažem. Što znači biti prvi u svojoj zemlji, u svome narodu, prvi pjesnik, prvi domoljub, prvi na 100 metara? Meni su puno vredniji od mene drugi ljudi, druge zemlje, drugi narod. Kad gledam more, kad gledam zvijezde u noći, meni je smiješno ovo moje ja. Ovo sam pjesmu nedavno napisao u Švicarskoj, u Cirihu. To me je oduševila ta zemlja, jer oni su pružili ruku miru. U sred grada Ciriha ogromno polje žita, krave, ovce, guske, koze, pa onda suncokret, pa kukuruz, pa potok divljih teče. Čud, ljepota, stvarno ljudi i priroda žive zajedno. Mi se stidimo koriti, svi bježimo od toga. A ja, ovo sam pjesmu napisao tamo, a dugo je nosim u sebi, ja sam mi... Neću govoriti, samo ću reći ovako, molitva ljepoti. O neznanju cvijete, slobodo bez žrtve, što mirisom budiš i žive i mrtve, i što nehajući da te netko vidi svakoga proljeća sam cvjetaš na rivi, ko tolikog neba živiš u svom svijetu. O ljepoto draga i tami i svjetlo.
što bez srama gledaš i prošlost i danas i već sad se smiješiš s tom budućem brodu, molitvom te ovom tihom molim za nas, da nam riječi prije nego su rođene ljepotom tvog bitka budu ispunjene. Ne bojim se, ne bojim se, cvijet bezimeni, isti život držće u tebi i meni. Nije s nama lako Bogu biti Bog, ni čovjeku čovjek, bez korijena tvoj. Drago mi je tu su Stjepana i Petar, oni su stvarno duša i srce kulture ovdje na ovim prostorima. Mišu je jako brinu. Ja sam kao da sam rođen ponovo Mrcetini. Toliko je Sinoć smo imali smo fleksibno smo imali kaštelane, ali tako? Svjetlozna. Jučer smo imali Dragu Ivaniševića. Imao sam baš tu ljepotu da ju poznam. A evo sad, ljude, mi živimo od drugima, oni, zahvaljujući njima, i dalje žive. Ova pjesma se zove Na izvor. Sve u meni za mene radi. Radi mi srce, rade mi misli, rade mi oči. U uhu mi žubor, u nosu miri zemlje, suza radosnica pod jezikom. Ništa ne treba. Sunce mi na licu. Netko u meni za mene diše. Evo kako ja vidim dah, pročitat ću je zbog jedne riječi, kad sam danas Petru obećao. Kaže ovako, riječ se ne može izgovoriti bez daha. Govorili mi perzijski, kineski, indijski, grčki, latinski, arapski, hrvatski ili bilo koji svjetski jezik, riječ se bez daha izgovoriti ne može. Riječ bez daha izgovoriti ne može. Dakle, dah je osnova govora, osnova života. Dah je razumljiv svim jezicima. Zato ptice i pjevaju samo dahom. Njima je za pjesmu dah sasvim dovoljno. Ali što ćemo s pjesnicima? S glumcima? Oni bez riječi nisu ništa. Velika je umjetnost kako pisati, kako govoriti, a da nam riječ ima vrijednost daha. Jer svakim dahom mi smo u biti pupčanom vrpcom vezani za sve izvor postojanja. Hoće li taj izvor u nama biti čist ili ćemo ga mutiti svojim mislima, ovisi o nama samima. Malo je knjiga, malo je pjesnika čije riječi imaju vrijednost daha, čije riječi imaju ljudsku toplinu, a svemirsko značenje. Svijetu je ugodna toplina sunca, draga mu je toplina ruke, ali u toplinu ljudske riječi ništa zamijeniti ne može. Sve više slutim da je samo za tu svrhu ljudima dah i stvoren, kako bi čutili sudisajnost sa svima onima koji su ovaj dah udesali. Evo ono što sam pričao, kako je sve u svijetu, u svemiru, na svome mjestu, sve se kreće u nama. Ovo sam posvetio pjesmu njega poslije Nietzschea, zovu najvećim filozofom, Danko Despot. Stvarno je njega isto treba čitati. Krasan. Akademik. Ovako kaže, ništa novo.
profesor od Branko Desko. Na nebu ništa novoga nema. Sve je po staro. Stare zvijezde, staro sunce, stari mjesec, stari dan, stare noći. Sve je tako staro, a besprijekorno. I pod mojom kožom ista je slika. Stare zvijezde, staro srce, stare kosti, stari djeli. Sve je tako staro, a sve je savršeno usklađeno u cjelinu, u život. Dakle, moj život sam po sebi nije ništa novo. Moj život je u milijardama sudisajnica. Tek jedna nova moždana stanica, što svojim sjajem svjetluca. Možda. Ljubavna pjesma u vodi viđena, pisana je jednoj amaterskoj glumici, Zeherin Pljuču Filipović, bila je sjajna glumica, bila velika zapravo. I uvijek je bila na sani. Svjetlo u vodi. Sunce je palo po sani. Sjedinilo se sa zelenom rijekom. Jednim licem sad jedno drugo gledaju, daju se, a ne posjeduju se, jer su neovisni. Još malo i svatko će od njih osamiti se. Ali u svojoj samoći neće biti tako lijepi kao u ovom trenutku kada su zajedno. Ljetno popodne. Tvoja ruka drijema u mojoj ruci. Na stisak mi odgovori stiskom, a ponovno utone u drijemu. Zaustim riječ, ti je dovršiš na glas. Moj smiješak cijelo popodne dremucka na tvom licu. Ja sam sa mnogim muzičarima nastupao i rado, i sa Arsenom, i sa Bjelinskim, i sa Emilom Kosetom, sa mnogim. Ali i sa Ljidom Molnar Talajić. Kad smo mi upoznali, ona kaže, da, pitala me preko telefona, jedna se, koliko ste visoki? Ja kažem 186. Oj, to mi je neka visina, toliko sam ja teška. A bila je bez neko da duhovita je bila. I posebno su mi dvije pjesme. Zove se To malo. La Molnar. Ju se zvali La Molnar. Kaže, kada me prijatelji na ulici pitaju kako si, svima jednako velim, još malo pa savršeno. Pa savršeno. Oni misle, šalim se, no ja se uistinu tako osjećam. Težim savršenom glasu, ali mi to malo uvijek fali. Sretna sam da to malo nikada nisam postigla. Zamislite mene na pozornici, savršena izgleda, savršena stasa, savršene naravi, savršena tena, savršena tona, pa bila bih i Bogu i samoj sebi dosadna. Zato svima, ko god me upita kako se odgovaram, još malo, pa savršeno. Oni zadovoljni jer ih nasmijem, ja zadovoljna jer sebi ne lažem. A i ovo malo što mi stalno izmiče, zadovoljno mnome u meni se smiječi.
ljepota kretanja, to je moja profesorica, meni je na akademiji dekan bio doktor Bratoljub Klarić. Prevodio je i sa grčkog i sa latinskog sjajanja. Držao je to 2 sata, kada je ga zamušljava sintologiju. Kao recimo, pas, pasom, opasan, nije opasan. A nije nigdje opasan. Pas, pasom. Tako da imao sam sjajne profesore. A desna mu je ruka bila Đorđa Škarić. Još je živa i ja sam, zove mi i kažem, ja sam vaše već dobrano ostarilo đače. Tako mi je drago da je čujem. Stvarno je jedna velika dama što se tiče i u životu, i u književnosti. Krasno. Ljepota kretanja. Profesorice Đurđe Škavić. Dok prolazim ulicom i slušam zvuk svojih cipela, razmišljam kako me jedan korak vodi prema životu, a drugi prema smrti. Tako je to valjda od uvijek bilo sa svime što se kreće, pa i sa mnom. I onim mojim prvim korakom, kada sam tek prohodao. Međutim, ja sada po prvi put razmišljam o ljepoti kretanja. Išla naprijed ili se vraćala, svaki me korak veseli. Ovo sam pjesmu Drago Diklić, Dragić, je slavio, ne znam, 65 godina rada. Onda molio me da mu nešto napiše. I napisao sam jednu pjesmu. Jer ja kad šetam, svaki korak na nekog mislim. To je kao da su svi u meni. I napravio sam to zagrebačkom pjesmu. Ja sam Dragić pročitao ja Dragić. A on kaže, mene sam, gdje sam to ja? Kaže, Dragić, pa ti si živi. Ovdje su svi oni koje nema. Ti još moraš biti ovdje s nama. Dobro, i ovdje, a da, imaš pravo, imaš pravo. A ja pročitam Vojo Šipu. Kaže, Vojo Štete. Ja kažem, zašto? Da nisam ja među njima. Ovako ide ta zagrebačka šetnja, kaže, jedan korak za Matuša, jedan korak za Lisinsko, jedan korak za Krležu, jedan korak za Bjelinskog, jedan korak za Gavelu, jedan korak za Spajića, mog Arsena, moga Boška i maestra Kuljevića. Jedan korak za Diljanu, sa anđelima pošlana, jedan korak za Robića i Mariju, moju braut. Jedan korak za Špišića, jedan korak za Vuku, za Vukas, za Šurbeka, Mura Perca, mog Pavlova. Morat ću tu stati kako je Pavlov govorio poeziju. Svi se možemo sakriti. I Šovagović, i Šerbeđija, i ja. To je govorio kao da je to njegov. To je čuto. Čuto. Za Klajića, Budiricu, za Supeka i za Čuždu, za mog Toma, mog Izeta, Crnković i Pradudu. Jedan korak za sve Pale, za sve bližnje, za sve bliske Kerempuhe, Potepuhe, za sve Gupce, za sve Zrinjske. Po Zagrebu tako dan za danom hodim, budim sjene dragi, u šednju ih vodim, Kaptolom, Gradecom, Ilicom, Bitancem, Zrinjevcem, Tuškancem, Jelačića placem, Maksimirskom šumom, kroz sunce, kroz kišu, šetam sjene dragi, što u meni dišu. Reći ću vam na kraju. Neću završiti ovaj, reći ću još jedno svojima ljudi, pa ću vam na kraju reći
modru rijeku, tako sam ja mako dizaro kroz to modru rijeku. Ovako ima ljudi, kaže, ne možeš reći nema ljudi. To je kao da vidiš nema nade. I među mrtvima ima ljudi. Ima ljudi jačih od riječi, jačih od zlata, jačih od mržnje, jačih od svojega srca. Samo se ti ljudi ne vide. Nemoj govoriti, nema ljudi. I među mrtvima ima ljudi. Još uvijek ima ljudi slabih na dobrotu, gorkih na nepravdu, ljudi jači od svoga imena, jačih od svoje vjere. Kako možeš reći nema ljudi? Ima ljudi. Još uvijek na svijetu ima ljudi, ljudi punih stida. Samo se ti ljudi ne čuju u našem glasu. Ni svjetlo se ne čuje, a svijetli. Ja sam masu pjesama odbacio, bojim se da će vam biti teško stajati.